danas u prostorijama SDP-a. Tema, kao što ste vidjeli u pozivu, je zapravo, pokušat ću reći par riječi o trenutno, a ja tvrdim već duže vremena, baš katastrofalnoj gradskoj vlasti. Vlast nije uvijek bila katastrofalna, vi znate da ja pokušam uvijek biti iskren s vama, mislim da mi često uspijeva, pa onda isto tako moram reći da ova vlast koja sada obnaša dužnost već 10 godina, u početku sigurno nije izgledala ovako. Ono što mi je jako žao, što sam, hajmo nekako i pretpostavio, da će kako vrijeme bude proticati, ona izgledati sve gore i gore. Krenit ću prvo sa potpunom nedosljednošću i onim što je možda za nas koji ovo pratimo, koji uopće prate politiku, možda najdosadnija stvar, ali zapravo sa gaženjem svih demokratskih procedura i postavki koje postoje u politici, pa tako i u društvu. Pa ću vas prisjetiti, ću vas na način kako gradonačelnik doživljava gradsko vijeće, kako odgovara na pitanja, kako vrijeđa gradske vijećnike iz oporbe, jer zapravo gradski vijećnici iz redova HDZ-a ne govore apsolutno ništa, pa onda ne možemo ni saznat što o čemu misle. Naime, na sljedećem gradskom vijeću, kad se bude donosio proračun, ćemo kao i na prošloj godini, ako se sjećate, izaći sa nekoliko amandmana. Prošle godine, podsjetit ću vas, usvojen je jedan naš amandman, što je valjda prvi put u povijesti da je jedan oporbeni amandman usvojen i stavljen u proračun. To je, podsjetit ću vas, bio za higijenske potrepštine u osnovnim školama, za osiguranje svih higijenskih potrepština u osnovnim školama. Iako do dana današnjeg nije najjasnije da li je grad ispoštovao taj svoj amandman, želim vjerovati da su to ipak napravili i da je radi toga, eto, barem jedan mali segment u kvalitetnijem životu jednog dijela, možda najbitnijeg dijela našeg društva, popravljen našom vlastom. Na ovom gradskom vijeću ćemo ići sa amandmanom da se, a ono što je top tema zadnjih dana u gradu, da gradska uprava izdvaja jednak broj sredstava, odnosno da sa jednakim iznosom sufinancira gradske i privatne vrtiće. I to potpuno jasno želim tu reći. SDP stoji na tom tragu sa takvom odlukom i mislimo da je u ovom trenutku to jedino ispravno.